Ovo ovdje je tvoj san, Luna. A snovi su tu da ih ostvarimo. Mislila sam da je Simon. Ne, ja nisam Simon. Ali obećavam ti da ću dati sve od sebe da pobjedimo. I za to mi trebaš ti. Vidio sam kako padaš i dižeš se milion puta. Vježbala si više od ikog. I nakon toliko uloženog truda vrijedi li odbaciti sve to samo zbog jedne prepreke? Ali Mateo ne razumije. Ne, otkad to dostavljačicu nešto može zadržati. Neću rolati. Jer Simon i ja smo ekipa i neću izaći bez njega. Ekipa je roller. A ovo je tvoj san. Ako te Simon stvarno voli, zadnje što bih htio je da ga ne ostvariš. Ovoj stazi fali Lunine svjetlosti. Da zablista. Idemo. Pa gdje je Mateo? Ne znam. Pa moramo izaći ili će nas izbaciti. Ja stvarno ne mogu vjerovati da mi to sad radi. Dobro, smiri se. Dali su nam još 2 minute. A sada, bolje ikad nego nikad, s vama je ekipa Jump and Rollera! Čini se da je Mateo uvjerio Lunu. Ne, Tamara, izvješće to loše. Moram izaći ja moram izaći jer sam i ja namijenjena da rolam s Mateom. Ja ga savršeno poznam iznutra, izvana i izvan staze i ovo natjecanje je moje. Čekaj. Luna je nositeljica. Red je da ide ona. Opusti se, sve će ispasti dobro. Nije li Luna trebala rolati sa Simonom? Da, ne znam što se događa.